Iako su potresi u našim krajevima velika rijetkost, kada se jednom zabilježe u mnogima probude sumnju i strah. Onaj noćašnji s epicentrum blizu Slavonskog broda, magnitude 2,5 prema Richteru, za većinu je prošao nezamječeno. Ja ga nisam ni osjetio, jer po Merkali hankali Kankali servijoj ljestici do tri stupnja se ne osjete potresi. Mjere ih se izmografi, osjete ribe, psi, šišmiši i tako dalje. Ovaj potres 2,5 Richtera, znači 4 stupnja Merkalija, to je slab potres, osjeti ga oni koji su budni ili tako dalje, ali oni koji su nekom snu ili rade neki posao, vjerojatno velika vjerojatnoća je da ga neće ni osjetiti. Živimo na trusnoj liniji koja ponekad zna iznenaditi manjim potresima, a širi se sve do Mađarske. S jedne strane su kozara i motajica, s druge pak dilj, papuk, krndija i psunj. Tu postoji velika količina termalne energije. Ne treba zaboraviti da smo mi u panonskoj nizini, a Panonska nizina je tvorevina rasjeda, znači spuštanja između Alpa, Dinarida i Karpata. Sve ove planine koje sam nabrojao, to su za vrijeme faze Panonskog mora bile planine. A one u biti imaju svoju tektoniku, jer su to tipični horstovi i nastavili su vertikalnim pomjeranjem zemlje. Reću još jednu situaciju, još jednu stvar. Građaji ne trebaju biti zabrinuti, ti su potresi relativno slabog intensiteta, izazvali bi možda materijalnu štetu e, žrtve, svakako ne. Prostora za paniku nema, no valja napomenuti važnost kvalitetne i potresima prilagođene infrastrukture. Doznali smo jedan vrlo zanimljiv podatak. Afrički kontinent se svake godine približava Europi brzinom od 2,6 cm godišnje. I to stvara određeni tlak mi smo daleko od toga ali na periferiji toga događaju se ovako s na vrijeme manji potresi koliko je poznato sinoćnji potres nije prouzročio materijalnu štetu a onu psihološku će biti i lakše zaliječiti